Marković Polje je nacionalno mješovito selo, naseljavaju ga Srbi i Hrvati. S tim što su Hrvati povratnici znatno brojniji, bar kada je broj seoskih kuća u pitanju, ali oni nažalost, kaže predsjednik mjesne zajednice Slavko Mandić, u najvećem broju borave i rade u inostranstvu, tako da je selo tokom velikog dijela godine skoro pusto. Srećna okolnost u toj prilično otužnoj činjenici jeste da su ljudi koji rade u zapadnoevropskim državama veliki donatori svih ulaganja u izgradnju sela. On međutim dodaje da je i vlada Brčko distrikta ispunila svoje obaveze kada je briga o ovom selu u pitanju. Mi smo u svakom slučaju jako zadovoljni sa vladom Brčko distrikta, to obnavljaju, kuće su sve koje god je podneo zahtjev obnovite. E sad ovo infrastruktura počinje sa asfaltiranjem. Jedan dio smo završili, ima otprilike još 800 do 900 metara do magistralnog puta Brčko-Lončar da se i to završi. Podnesen je zahtjev, kad će to usvojiti, ne znamo. A jedini problem je u ovome našem mjestu vodovod. Voda u mjesnim bunarima ne samo da nije za piće, nego je neupotrebljiva i za održavanje higijene, kaže Mandić. Pred vladom distrikta za rješavanje pitanja vodosnabdjevanja nastupaju zajedno sa selima Krepšić i Gorice, jer dijele istu muku. Vlada nam je obećala za tri godine da ćemo i to dobiti. To bi nam bilo najpotrebnije, jer ovdje su bunari jako plitki, vode su nikakvi mutne, čak ne može se ni veš oprati, ni kupat se, i to razumiješ, uglavnom mutne su vode i nisu za upotrebu. Vodu za piće, kaže Mandić, mahom kupuju i djelimično donose sa arteraca kojih nema u blizini. Što se tiče ostalih objekata seoske infrastrukture, mještani su zadovoljni podrškom koju dobijaju iz budžeta. Asfalt je u redu, pa ovu mjesnu zajednicu, ovdje što vidimo, jedna od najljepših mjesnih zajednica na prostoru Brčkog distrikta, veoma funkcionalna, ućemo poslije pa da vidite kako je to. I vlada nam je još pomaže u pristupni putevi, rasvjeta. Mandić je danas želio da uputi posebnu zahvalnost mještanima Marković Polja koji su se razišli po bijelom svijetu, ali rodni kraj ne zaboravljaju, kaže, ni na koji način, pa ni kada je u pitanju financijska podrška za izgradnju puno toga u selu. Samo bih želio još da zahvalim ovim našima ovdje mještanima ovoga Marković Polja i tu. Ljudi su stvarno, mi smo puno svojih novaca uložili recimo u ovu terasu ovdje što vidite na mjesnoj zajednici, pa ova pečenjara, pa smo onda ograđivali groblje u graništima, pa smo sad trebamo u planu, imamo da ogradimo kapelicu Svete Ane, to se sa svojim sredstvima radi. Izgrađeni su u Marković Polju i sportski tereni, nažalost, kaže Mandić, tokom najvećeg dijela godine su pusti.